Nova je godina idealno vrijeme za nove odluke. Neka jedna vaša bude namještanje prvog vratnog kralješka pomoću poznate Atlas Profilas metode. U Rijeci se ovom metodom bavi dr. Zoran Troskot. Pa preporučujem namještanje prvog vratnog kralješka svima onima koji nisu napravili. A pogotovo koji imaju zdravstvene neke probleme ili tegobe koje muči glavobolje, vrtoglavica, loš vid, šum ušima, bolovi u kralježnici, ramenima, zdjelici, koji imaju jednu nogu kraću, zglobove bolne i još raznih dosta drugih tegoba zdravstvenih. Namještanje atlasa preporuča se i ako nemate tegoba, kao jedan vid prevencije, a da je riječ o potpuno sigurnom zahvatu govori i podatak da ga mogu raditi djeca. U Švicarskoj se čak i malim bebama čim se rode naprave i mogu svi napraviti. Nema nikakvih ni dobnih granica, ni bolesti, svima se preporučuje. Tehnika namještanja atlasa potpuno je sigurna, bezbolna i bezopasna. Samo namještanje atlasa radi se tako da postoji jedan aparat koji je izmislio René Šimperli, Švicarac. On radi pod određenom frekvencijom i pod određenom vibracijom se misira mišić i ligament. Kad se mišić opusti, prenese vibraciju na kralježak, kralježak počne titrati i sam sjedne na svoje mjesto. Znači nema nikakvog trzaja, udaranja, neke nelagode, opasnosti, ništa nije rizično i sve je u najboljem redu. No samo namještanje prvog vratnog kralješka neće riješiti sve naše probleme. Nakon tretmana ipak je potrebno uložiti nešto truda uz jednostavne vježbe. Kao što svi organi rade, tako je potrebno da rade i zglobovi i mišići, zato se preporučuje neke lagane vježbe, dovoljno je minuta, dvije dnevno i da se održava i onda stanje ide sve bolje i čovjek se sve bolje osjeća tokom života. Tijekom godina kroz ordinaciju doktora Troskota prošli su različiti profili ljudi. Od sportaša, preko glumaca, pjevača, ljudi koji puno sjede, malo se kreću, s različitom paletom problema. A njihovi su dojmovi i više nego pozitivni. Imam puno povratnih reakcija, one su jako dobre, svi su zadovoljni i svi preporučuju, to je jedna usmjena reklama. Za sve one koji imaju dodatnih pitanja, tu je mogućnost besplatnog pregleda i konzultacija. Rezervirajte svoj termin na vrijeme i napravite korak prema boljem zdravlju.